Hrvatska je treći put ove godine izašla na izbore, održan je drugi krug lokalnih izbora. Birana je vlast u Zagrebu, 11 županija, 85 gradova i 164 opštine. Do 16 sati je na izbore izašlo 29% birača. Birališta su zatvorena u 19 sati i očekuje se da preliminarni rezultati izbora budu poznati tokom večeri. Zagreb, Split, Rijeka i Osijek danas će dobiti gradonačelnike. U još 15 hrvatskih gradova raspisan je drugi krug izbora, jer u prvom, koji su održani 19. svibnja, nitko od kandidata nije osvojio natpolovičnu većinu glasova. Koga god izaberemo, bit će nam teško. Uopće ne očekam da će se nešto promijeniti. A neka pobjedi koja je bolji. Za lokalne i za svake izbore najvažnije je da građani iziđu i glasuju. Zagrepčani odlučuju između kandidata SDP-a Rajka Ostojića i neovisnog kandidata Milana Bandića, koji je u prvom krugu osvojio 45% glasova i žali se na nefer kampanju. Kao što će Sava teći prema Brodu u ponedjeljak, tako ću ja njih sresti na ulici. Ja im mogu pogledati oči, ali oni nisam siguran svi da mogu mene. Što se mene tiče, kampanja zbilja nije bila negativna, nije bila prljava, definitivno to mislim. Od četiri najveća grada u Hrvatskoj, najslabiji interes za izbore pokazali su Riječani, gdje se za mjesto gradonačelnika bore kandidati SDP-a i HDZ-a, baš kao i u Splitu. Inače, izbori su shvaćeni kao okršaj između vladajućeg SDP-a i oporbenog HDZ-a. Prvi krug je poslao određene poruke s kojima možemo biti i zadovoljni i nezadovoljni, a sad ćemo vidjeti. Ništa se specijalno nije događalo, što se inače nije događalo na prošlim kampanjama i ono što se neće događati na sljedećim kampanjama. Jedni protiv drugih natječu se i koalicijski partneri SDP i HNS. Kandidati ovih stranaka bore se za mjesto župana u Međimurju i Bjelovarsko-Bilogorskoj županiji. Potporu za još jedan mandat u drugom krugu traži 7 dosadašnjih župana. 3 iz HDZ-a, 2 iz SDP-a, po jedan iz HNS-a i HDSSB-a, te jedan neovisni.